neka od tih gljiva na stolu, ta koja nam pomaže u liječenju zloćudnih bolestima. Sve ove koje su tu su iz te grupe. Naime, ja bih ih predstavio zapravo možda prikazujući dva naša istraživanja. Naime, osim ovih tradicija velikih u daleko istočnim civilizacijama. Da, gdje smo rekli da je više 50-60 godina su napravljena i na istoku i na zapadu vrlo brojna istraživanja, nekoliko tisuća empirijskih istraživanja ima. Ja ih naravno neću prikazivati na web sajtu www.zdravljeizgljiva.hr je popis od oko 300 naslova za nekoga ko se želi detaljnije upoznati. Međutim, mi smo u Hrvatskoj uz bok svjetskim istraživanjima 1999. do 2002. smo u suradnji poduzeća Dr. Mikosan zdravlje iz gljiva i instituta Ruđer Bošković napravili prvo istraživanje ekstrakata iz gljiva. Radilo se sa 50% iz tehničkih razloga sa pola naše originalne koncentracije na stanicama fibrosarkoma, skvamoznog karcinoma i melanoma. Postignuti su vrlo visoke stope kočenja, recimo kod jednog vrlo agresivnog i okrutnog tipa melanoma. U jednom testu smo dobili kočenje njegova rasta za 99,7%. Ono što je posebno zanimljivo, dok na jednoj strani se izrazito kočio rast tumorskih stanica, testovi sa zdravim stanicama su pokazali njihov ubrzani rast. Dakle, to je upravo to što smo rekli, na dvije fronte se odvija borba u organizmu. I osobito je važno napomenuti rezultate testova na pokusnim životinjama. Miševi sa presađenim sarkomima, karcinomima i melanomom uznapredovalim, živjeli su toliko dulje u odnosu na kontrolnu grupu koja nije dobijala ove ekstrakte iz gljiva, živjeli su toliko dulje da to odgovara godinama ljudskog života. Rezultati ove koje govorite su zapravo izvanredni. Na temelju toga, samo oprostite, na temelju toga smo dobili projekt drugi koji je sad već u 3. godini izvođenja pod sponzorstvom Ministarstva znanosti gdje ispitujemo 30-ak vrsta gljiva, njihove antitumorske efekte. Dosadašnji rezultati su iznenađujući i obećavajući. Oni će naravno moći biti objavljeni kad ove jeseni istraživanje završi. Međutim, samo bi za ilustraciju naveo da ove dvije gljive koje sam ovdje donio, Ganoderma lucidum, koja inače ima izuzetna i druga svojstva, ekstrakt iz ove gljive i iz ovog brazilskog šampinjona. Tko bi rekao da je to šampinjon? Da. Postignuti su efekti potpunog kočenja diobe tumorskih stanica. Da, kad kažete zapravo čovjek je zapanjen. Ono što je zapravo mene iznenađuje, a to smo čuli u ovoj našoj reportaži, da su naši liječnici, a pretpostavljam i u nekim ovim drugim zemljama, nekako dosta rezervirani prema bilo kakvom drugom obliku liječenja, premda vaše ne isključuje, dakle, ni konvencionalno liječenje. Naši pacijenti koji smo čuli u reportažu, dakle, bili su i na kirurškim zahvatima, i na zračenju, i na kemoterapiji. Ovo je samo bio dodatak liječenju. Zašto je to tako? Vidite, jedan globalno poznati američki liječnik, dr. Atkins, je imao jednu izreku: ako liječnici prihvaćaju ono što je znanost utvrdila korisnim, trebali bi to i primjenjivati. Naša istraživanja su provođena na Zavodu za molekularnu medicinu instituta Ruđer Bošković. Glavni istraživač u oba projekta, profesor Jurin, ima iskustvo od 40 godina u eksperimentalnoj onkologiji. Tako da konzervativizmu tu ne bi smjelo biti previše mjesta, pogotovo u situacijama kad postojeće metode službene medicine dolaze do nekakvih svojih granica. Naime, tu je možda prilika da predstavim druge dvije gljive koje imam ovdje. U Japanu i u Kini već od sredine 80-ih postoji u Japanu konkretno 3 službena antitumorska lijeka. Dakle, u smislu da ga i konvencionalna medicina koristi. I zdravstveno osiguranje japansko pokriva naravno te troškove. Taj lijek se zove Lentinan iz gljive šitake. A ovo je gljiva
Trametes versicolor, također jedna tvrda guba, shiitake je jestiva. Ova gljiva je sirovina za proizvodnju također jednog lijeka, PSK u Japanu od 86. a Kinezi imaju jednu sličnu varijantu pod nazivom PSP već od 83. Koriste se u kombinacijama sa kirurškim zahvatima, sa kemoterapijom, sa zračenjem. I iskustva i posebna istraživanja su pokazala da se efekti zapravo zbrajaju, a ove tvari iz gljiva još dodatno izuzetno ublažavaju nuspojave i oštećenja, na primjer, kod kemoterapije i zračenja. Ako možemo prikazati sasvim kratko konkretnu jednu analizu iskustava sa ljudima. Hvala vam. Da, vrlo je zanimljivo. Zapravo smo čuli ono što je najvažnije, a to je da ove metode zapravo i brojna istraživanja pokazuju da je riječ o djelotvornom načinu liječenja. Hvala vam što ste bili naš gost i vjerujem da će ova tema zanimati naše gledatelje u nekom drugom nastavku. Možda se dogovorimo za neke druge teme, ali vezane uz lječkovite biljke.